Mi to financiramo iz svoga džepa i iz donacija ljudi koji su vide to dobro i koji su spremljivati. Ovo nije pojedinačno niči, ovo je narod, ovo je djeci ostaje koji još nisu svjesni šta im mi radimo, šta im hoćemo ostaviti. Isto kao što su nami naši stari prije 70 godina goli i bosi i gladni ženi iskopali kanal iz Borka, imamo živu vodu da bašću moramo održavati. Ta dacinka je ugleda mene, krije se produšlja, ali isto nije zgodno, žena teža da slomi nogu, bilo je to vrlo krševito, ali nije bitno to. Ko najkriv za to? Naši prihvati se i postave svog istomišljenika, čovjeka s kojim upravljaju u mjesnu zajednicu. I on ništa ne radi, on služi uski interes grupice jedne oko sebe što se vrti. I kad izbore dođe, lažu, obećavaju, izmišljaju i tamo kad se nešto radi, onda će platiti po 20 maraka da narod drži oko sebe. Mi ovo sve džabe radimo, niko ovdje nije naplatio dinara za ovo, sve vidite šta je urađeno. A eto, to je tako, žalosno, ali je istina. Nalazimo se na lokaciji Sliškovića Brig u mjesnoj zajednici Mokro ovdje u Širokobriješkoj općini. Danas smo svjedočili nastavku radova na ovdašnjem groblju koje je na neki način još u početnoj fazi izgradnje. Evo ovdje se nalaze s nama u društvu mještani koji će nam ukratko reći o samom početku radova kao i ostalim akcijama koje će se ovdje dogoditi ili su se već dogodile u proteklom periodu. Evo ja ću odmah odgovoriti i malo kronologiju zbivanja. Znači od 9. mjeseca 2010. podnošenjem našeg zahtjeva zajedno tada sa predsjednikom mjesne zajednice Zoranom Sliškovićem, koji je potpisao i u prisustvu mene na protokol je odnešena sva dokumentacija, naš zahtjev sa peticijom 125 potpisnika za potrebe groblja, igrališta, dvorane za druženje, odnosno dom kulture Mokro. Međutim, kako je god to prihvaćeno, tada na protokolu, nakon 6 mjeseci, izišli su geometri. Ali da niko iz općine ne zna čiji su. Pa smo mi u jednom momentu posumnjali da su iz Gacka došli. Ali, na kraju se ustanovilo sutradan, na prvoj lokaciji pojavljuje se tajn sa uradnom vremenu načelnika našeg. I ostali koji su trebali još dobiti. Pojavljuje se na lokaciji, kad ugleda mene, krije se produšlja, ali isto nije zgodno, žena teža da slomi nogu, bilo je to vrlo krševito, ali nije bitno to. Iza toga, ponovo smo krenuli, Ante i ja. Našu dokumentaciju su našli nakon 3 sata čekanja u hodniku. Našla je jedna iz službe katastarske, a bila je u tajnice u Vladici. Nije dalje otišla iz Ladicenje. Kaj je Ante zaprijetio novinarom i odvjetnicom. Iza toga kreće iza toga mjesna zajednica iduće godine izbor novog predsjednika gdje se izobira čovjek koji će raditi kontra interesa naroda mjesne zajednice. Znači ovo nije potreba ni moja, ni Antina, ni makina koji smo najviše dali vremena i razmišljamo oko toga i okupili narod koji nam vjeruje. Evo vi i staro i nejako je s nama. I evo ni blizu, bilo nas je tu po koliko stotinu. Koliko vas inače koji će se okupili, koji imate sada, koji će koristiti groblje? Ima potrebe odmah da se kopa 30-40 grobnica, odmah. A ima potrebe, ima ljudi koji nisu nikako mještani, mjesne zajednice Mokro, interesuju se imali mjesta i moramo li mi tu doći. Svak je dobro došao s tim da mi ovo moramo sve ispoštovati, sve isplatiti. I ne more niko ovdje doći ako nije izmirio sve obaveze radne i financijske. Razumijete? Tako ćemo se organizirati. Znači, da bude sve svakom isto. I nema i uvijek, ni bratu nema pomicanje. I naravno smo vas dobro razumijeli, znači žitelji Mokrog su velikom većinom na vašoj strani, izuzev ovi koji čine tu neku vlast mjesne zajednice. Samo to, ako se vam mogu nadovezati, samo malo, bitno ve ovo reći.
prvoj anketi, ovo što je Ines spomenio malo prije, bilo je 125 potpisnika za dokument postoji koji je otišao na protokol općine. 125 potpisnika su bili za sve ove aktivnosti, osim groblja, znači i dvorana i igralište i sve. Šta je posredi kasnije? Sve ostale, osim nas koji smo još i dalje aktivni, samo zato što nam je to nužna potreba, je Pokupova, stari predsjednik mjesne zajednice, zajedno sa Mirom Kraljevićem, našim gradonačelnikom. To ja javno govorim, objavite na sve portale što postoje u svijetu. I to je su sad negativni. Samo iz pritiska zbog financija i zbog straha svog osoba. A oni su u svojoj duši i dalje za ovo, jer njima isto to treba. Nego je on polovinu otprilike Pokupova s tim svojim manipulacijama ovakvim. Jer sad je svita otprilike manje nego u samom startu. Nekakva je polovina ili malo jedno 60% je nas i dalje aktivno za to. Šta je po sredi, dobio para ili je dobio nešto drugo ili je obećao ovo i ono i tako dalje. Mi od ovoga ne odustajemo, svi ovi ljudi ovdje su potrebni groblja i mi imamo moralno pravo za ukop onda gdje smo se rodili i tamo da bi nek dalje otišli, kamo ovdje gdje smo rođeni. Sve vlasti, sve prava, sve institucije neka dođu, oni ne mogu to osporiti. A Miro nas plaši samo zajedno s ovom dvojicom koju smo već spomenuli. Plaši da mi odustavimo. Inspektore. Na inspektore, na predsjednika starog mjesne zajednice koji je ključan čovjek u ovom svemu negativnom, u svom negativnom smislu. Da, ali evo danas smo zatekli njih iz inspekcije, što su vam oni rekli? Oni su nam rekli da moralno pravo naše pripada, jedan od inspektora kaže doslovno ovako, šta ja imam ovdje tražiti, ovo je mokro, vi ste mokrani, ova zemlja pripada vaša, što je Raguž sad za predizbornu kampanju izjavio na onom svom panovu, ovo je naša zemlja. Podvucimo crtu. I to je to. Ovo je ovo. Isti slučaj. Da, to je ali ovo je ovdje što si ti. A da ja se još odakle to sve počeo. Ja imam 6 rodice, 3 sina i 3 ćerke. I ja i žena ne radimo 90. godine. Slobodno snima, domče. I kad sam došao, Mire je samo prvi put za zahtjev da se legalizira prije bilo kakvi početka radova ovdje, da nam dozvoli papirnato da mi slobodno radimo. Miro kaže, zašto će vam to, pa ja imam toliko 3 sina za 20 godina, ne daje Bože potrebe, ili ja, bilo kada, ili bilo ko od nas. Moramo imati groblje, legalno nam daje papire, ili ja ne vidim ovdje egzistencije nikakve, ja moram neku seliti. Ako palo mi na pamet, iđem na švedsku ambasadu, iđem, pokupim svi 6 njih, ja i žena 8 ovdje izmokro. Kaže on doslovno, ko ti brani, iđe. E to je naš način. I nakon toga, ja formiram udrugu, odnosno mi svi, ja joj dao ime, ja Ante Čuri Zvone pokojno ostajem ovdje, do zadnje kapi krvi, do zadnje sekunde života ovdje. Iako mi je potreban normalan novac koji svima vama za egzistenciju, školovanja, dica i ovdje. I to je taj naš načelnik, ja sam to njemu rekao i u školi, bilo didi ga sretne, ne moram ja njega mrziti, odnosno i ne mrzim. Ali to je osoba koja nije kompetentna da bude predstavnik ovakvih akcija u svom rodnom selu, što je najbitnije, joj je naš Mokran. Zašto? Oni su ovdje tili oprat svoje općinske dugove. Čovjek iz javne firme, odnosno privatne firme koja radi za općinu, prije 3 godine 65.000 maraka potražio od općine. Vlasnik te firme meni govori, Ante, ja sam trebao Mokrom dobiti zemlju za taj dug. E, to je bilo ovdje. To Miro znadni, slobodno objavi ponovo. Evo, malo ti, Marinko, ako možeš, ja meni je dobio. I još ću reći. Davno, kad su prije 160 godina fratrio Tučina izvojevali da se crkva pravi na veličanstve na Širokom Brijegu, on nam ne da ukopno mjesto. Ne tražimo lokacije što on daje svojim i što mišljenici im džabe. Nekomu džabe, nekomu ovako, nekom podvi odjedno. A mi tražimo ukopno mjesto grobno, daj mi 4 kvadrata. Ne da nam ni to. Di nas goni? U svom rodnom selu, alo, što je najbitnije, kad smo peticiju sa predsjednikom mjesne zajednice imali, donio je statut županije zapadno-hercegovačke, znači zakon o grobljima. Podvuka je crvenim flomasterom tada sve članove koje će on pročitati da se ne zbuni, da ne bi slučajno pročitao član 3. Sve čita i mene napadne tada puno učioncu. Ja kući došao, skinem ne samo njem, bilo strojice, grobljima, ujutra 50 primjera kada sam kopirao, zorio sam tu svoje tajni bio u mjesnoj zajednici. Šta ono radite? Priskočili ste svjesno i namjerno član 3 gdje kaže općinsko vijeće je dužno utvrditi potrebu izgradnje groblja, ukoliko mjesta nema na postojeće. Ili ti nije osiguralo ukop na drugoj jedinici lokalne samouprave od Ladine do Kosmaja i od na Blata do Rujna. Pa di to me goniš? Znači, ne dati ni to. Doli nemamo jednog mjesta, nema parking jednog. Ovdje tražimo fina jedan prostor da ima i za naša pokoljenja. Ne, to treba i oni podijeliti između sebe.
sve su podijelili Mokrom sve lokacije, a da mi ne znamo. Za svaku je zna predsjednik mjesne zajednice. A da mi nemamo nikva povrata sredstava za infrastrukturu, da nešto se uradi, trotoar, rasvjeta u selu. Izbacili su nas na dno Kosmaja, mi smo ispod, a tu smo u pregrađu. Ko nam je kriv za to? Naši prihvati se i postave svog istomišljenika, čovjeka s kojim upravljaju u mjesnu zajednicu. I on ništa ne radi, on služi uskoj grupci, uski interes grupice jedne oko sebe što se vrti. I kad izbore dođe, lažu, obećavaju, izmišljaju i tamo kad se nešto radi, onda će platiti po 20 maraka da narod drži oko sebe. Mi ovo sve džabe radimo. Niko ovdje nije naplatio dinara za ovo, sve vidite šta je urađeno. Nikomu nije dato ništa. Donesemo žene iz peku uštipaka i ponesemo malo pića i navali. Znači, potpore nije bilo... Nikakve potpore, samo smo imali... Jedno imamo svoje. Imamo duše. I što nas god više, mi smo sve to jači. To nas ne uništi, to nas očeći. Ne moramo biti. Bitno je ovo kazati. U samom početku startu idejno rješenje je napravljeno. I od njega. Imali ste ga, možda ćete imati priliku. Koji je osobno odnio predsjednik mjesne zajednice sa mnom u urbanizam. I Boro Zovko, šta je on, direktor urbanizma, bolje tako reći. Između ostalo kaže nama, kad je vidio to idejno rješenje kompletnog sadržaja ovoga, sad, zajedno sa dvoranom, igralištem, parkingom, grobljem i tako dalje. Momci, ovo je strašno nešto, čudo, koga je ovo pravi, koja firma, nije bitno, koja je, to je platila mjesna zajednica, taj novi predsjednik mjesne zajednice. I Boro između ostalo govori, vama je pod Jelinkom, dole naše staro groblje, hitno bilo davno konzervirati groblje. Vama obavezno treba novo groblje. Za pola godine mijenja se situacija, kad je stanje na terenu ispalo ovako. Je maksimalno i on protiv toga, pod pritiskom načelnika, da kako. I zbog mjesta koje su oni podijelili svojim stranačkim kolegama, znamo otprilike kojima. Dakle, svi vas počet podrže, poslije se mislili su da ovdje se, ovdje se fizički neće dešavati ništa. Samo su nas tješili jedno vrijeme dok je to bilo tamo vamo. Kad su vidjeli da se tu dešava fizički stvarno, da je to nama, da smo mi vrući, zato samo što nam treba. E onda se kontra toga spremili. Dobro, evo da vas još na kraju pitam, kakve su vaše daljnje namjere, vi nastavljate s radovima, pretpostavljam. Mi nastavljamo s radovima dok imamo zadnji dinar i atom snage u sebi i sposobnosti, bilo majstorske, bilo fizičke, bilo na koji način, tražiti pomoć od njega hoćemo. Odnosno, ona je rekao, vi slobodno radite, legalizirat ću vam zemljište, sve objekte, kao financija, ja nemam načelnik. E sad, daj Bože, doma sutra pribaci 20 kredita. Ja bih dodao samo par rečenica, to su moje kolege koji su od prvoga dana... Dovoljno se da bilo košle moje ovo. Mi ovo financiramo mjesni samo doprinos. Znači, ljudi koji su odlučili za ovo, oni svaki mjesec izdvajaju određenu svotu novca i to se tako financira. Postoje pojedinci u ovoj općini koji su nam pomogli, koji su nam izišli u susretu u okviru svojih mogućnosti. I obećali su i dalje da će nam pomoći. Mi vjerujemo da će vrijeme učiniti svoje i da ćemo skupiti glave na jednom istri da ćemo završiti ovo sve što smo počeli. Jer to nije nečiji hir, to je gola potreba. Ovdje ima gro ljudi koji nemaju grobice, koji imaju dostojno prilično velik broj godina i jednostavno im to treba. Treba na nogomet igralište, tu se nalazi 100-150 djece u ovom zaseoku, tu ne postoji ništa, osim par gostionica i kafića. Treba na jedna dvorana, imamo najbolje kulturno društvo u općini i to je, mislim da nema ni jedno bolje naše. Znači, to su sve naše potrebe, mi to financiramo iz svoga džepa i iz donacija ljudi koji su vide to dobro i koji su spremni da vas napomenem i određeni ljudi iz otvorno kaže, Neđo Bokš je zaustavio to strašno kad je bio načelnik predsjednik općinskog vijeća. On je bio na našoj strani i ona je dao potporu. I rekao je da se ništa neće dodijeliti dok se ne reši pitanje mjesne zajednice Mokro. Čim su oni sišli, čim su izgubili vlast, kad su došli i općinsko vijeće i načelnik, da su zajedno da imaju, da su njihovi ljudi, odmah su ustali sa inspekcijom i protiv nas. Eto, ovdje je se desio slučaj prije dvije godine, godinu i pol dana. Čovjek mlad, 64. godište, gleda utakmicu, umro. Čuk, jedan on iz Sarajeva došao tu, nema grobnice. Šetali mi po groblju, nema nigdje. Amo, on je za ovo bio pokojem u duši i učestvovao i dava i pare i sve. Da je bilo zidovi zatvorni, tu bi bio ukopan. Trči, ne daje, daje ovdje, daje bili brigi, najposle kosturnicu podijelom što su frati za ove, što se vade, da posmrte ostatkovi i ne znanje. E tu je prodaj, tu je zakupan. Znači, ne daju nas ni ukopan.
kome to treba, ovo nije pojedinačno ničije, ovo je narodu, ovo je djeci ostaje koji još nisu svjesni šta im mi radimo, šta im hoćemo ostaviti. Isto kao što su nam i naši stari prije 70 godina goli i bosi i gladni žedni skopali kanal iz Borka, imamo živu vodu, još, da bašću moramo održavati. Tada. A, još maka neko napomenuli nešto u vatru da su naša društva. Još bi samo napomenuli da smo mi u okviru naše mjesne zajednice ovoga područja ljudi koji gravitiraju prije mjesec dana osnovali dobrovoljno vatrogasno društvo. Mjesec i pol dana imali smo, prošlu subotu kad je bilo na nevrijeme, imali smo prvu intervenciju. Znači, mi radimo sve na dobrobit ovoga naroda koji živi ovdje. Mi nema nikakvih drugih ciljeva i nećemo odustati od tog nijednog momenta. Ići ćemo niko brzo koliko možemo ići brzo. Ja bih toliko zahvalio. Ništa, ja vam zahvaljujem još jednom na dočeku susretljivosti i želim svakako da nastavite sa svojim aktivnostima na dobrobit cijelog Mokrog, svih žitelja koji ovdje žive i koji gravitiraju u ovom kraju i da se ipak nađe neki kompromis s općinskim vlastima i sa svima ostalima, da ne bude više tih nekih problematičnih situacija, da ih tako nazovem. Mi pozivamo i sad smo spremni sastanak i prijeći preko svih stvari, zaboraviti sve, ajmo dalje pozitivno nešto raditi. Nek dođe i načelnik i predsjednik, svi, nema ga bez grija, nije niko idealan, niti je mjerilo stvari. Ali ovo je ipak nešto pozitivno, zašto biti protiv ovoga? Nemoj učestvovati, neću, ali nemoj ni raditi protiv. Tako gledam. A eto, to je tako, žalosno ali je istina. Žalosno ali je istina.